Mladež HDZ-a grada Osijeka na današnjoj konferenciji za novinare obznanila svoj stav u svezi predstojećeg referenduma o braku. Konferencijom za novinare naslovljenom Mladež HDZ-a grada Osijeka je protiv. Izložili su svoje stavove i pozvali građane da podrže inicijativu U ime obitelji. Protiv smo rasprodaje državne imovine. Protiv smo novih poreza. Protiv smo novih zaduživanja. U konačnici protiv smo terora manjine nad većinom. Sada kada smo obrazložili svoje razloge protiv, želimo reći i da smo za. Da smo za da u Ustav Republike Hrvatske uđe definicija braka kao životne zajednice muškarca i žene. Također, mladež osječkog HDZ-a pozvala je aktualnu vlast da se u vremenu nakon svjetonazorskih pitanja konačno počne baviti ekonomskim. Da se nakon 1. prosinca konačno pozabave problemima za što su im u konačnici hrvatski građani dali povjerenje, a da dosadašnju glumu ostave glumcima jer im ona ide nažalost jednako loše kao i vođenje države.